U vezi s onim što ću reći, moglo bi mi se prišiti da sam jugonostalgičar, ja nema s tim problema. Ja sam nostalgičan samo za mladeću, a i za njom sve manje. Međutim, istina jeste da je Jugoslavija bila ozbiljna država. Nije država banana kao što su sve one koje su nakon nje i iz nje nastale. Istina jeste da je sustav vrijednosti na kojim je živjela bila sustav vrijednosti za koji se danas koriste termin univerzalni sustav vrijednosti, sustav univerzalnih vrijednosti. Danas tog sustava vrijednosti nema. Danas je umjesto brige za čovjeka glavna briga za naciju. Jel? Pa ako je cijena toga da strada i čovjek, Bože moj, žrtva je za naciju. Jel? Svaki dan možete slušati priče kako, i to 27 godina traje, da mi u stvari ne možemo zajedno. Da to što smo jedno vrijeme bili zajedno, posljedica je naprosto činjenice da su nas komunisti tjerali u tor i da smo morali živjeti mimo svoje volje. Iz toga sva sreća da smo dočekali da se možemo osloboditi, da smo slobodni, da smo svoji na svome. I u tom sustavu vrijednosti tambura se priča svaki uboga dan. Svatko od njih na različit način. Jedan od njih spašava naciju najavama održavanja referenduma i najavama novih referenduma. Drugi opet stalnom pričom o trećem entitetu kao zalogu hrvatske jednakopravnosti. Treći pokretanjem revizije tužbi 5 dana nakon isteka roka, pri čemu je 10 godina šutio, što opet pokazuje na isti način da nije u podtekstu ozbiljna namjera revizije tužbe, nego talasanje masa. Dakle, suština je u tome da kroz to talasanje masama koje se hoće prikazati kao borba za svoj narod, za njegov spas, da su ovako jedni bezočni grupni interesi koji se prodaju kao opći interes. Ja sam ovih dana kroz jedan tekst, jedan primjer prodaje roga pod svijeću pokušao i predstaviti javnost. Svaki dan se govori o neravnopravnosti Hrvata i trećem entitetu kao temeljnoj pretpostavci da se ta ravnopravnost ostvari. A zapravo na primjeru zdravstvenog sektora u federaciji se ta neravnopravnost dosta ovako očito i zrcali. Prema izvještaju Federalnog ministarstva zdravstva za prošlu godinu informaciji, u kantonu Sarajevo je po osiguranoj osobi u 2016. prosječno izdvajanje bilo 800 maraka. U Zapadnoj Hercegovini je izdvajanje u zdravstvenom sektoru po osiguranoj osobi bilo 430 maraka. U Posavini još i manje, 420. I naravno, ako sada to komparirate, jeste, točno je da su građani ovog dijela zemlje, tamo gdje je većinsko stanovništvo hrvatsko, u diskriminirajućoj poziciji. Ili, recimo, u istom vremenu izdvajanje za lijekove po osiguranoj osobi na recepte u Sarajevu je bilo 170 i nešto maraka, u Zapadnoj Hercegovini 58, ne izdaju se recepti nikako, u Posavini 32 maraka. I naravno da su to
ako ih se ne analizira dalje, podaci koji govore u prilog diskriminirajućem položaju građana hrvatske nacionalnosti. Ali kad se međutim postavlja pitanje zašto? A jednostavna je priča. Zato što nemamo jedinstveni zdravstveni fond federacije koji bi sve građane federacije doveo u istu poziciju. I naravno onda se postavlja pitanje ko neće taj jedinstveni zdravstveni fond? Neće oni koji trube o ravnopravnosti Hrvata, kojima te ravnopravnosti puna usta izdana uda. Zašto neće? Pa zato što na taj način nisu sigurni da mogu kontrolirati taj dio love, nego ovako u vlastitim begovatima treba imati kontrolu nad onim što jeste, pa taman da bol da svi Hrvati do zadnjega pocrkali, jer to je prinos borbi za hrvatski nacionalni interes. Prema tome, dakle, sve su to pokazatelji kako tim ideologijama koje polaze s pozicija koje su ovako svete i tako dalje, ni na kraju pamjeti nije zaštita vlastitog naroda, nego vlastitog džepa. Da kako, ovaj film očito je necjelovit. Ja sam dijelove priče o ovom filmu slušao i do sada, pa onda imam tu priču kompletniju. Ali on pokazuje kako ti koji govore o tome kako nikad nismo mogli zajedno nisu u pravu. Ljudi su se međusobno uvažavali i u ovom zadnjem ratu. Ali tako je bilo kroz čitavu povijest. Gledajte, u vrijeme fra Grge Martića, pa nije fra Grga spašavao samo katolike, području Konjice, Kreševa, nego sve ljude koji su na tom prostoru živjeli u tursko vrijeme, nije gledao ko se kako Bogu moli, jel? Nego je naprosto pomagao ljudima koji su bili na prostoru njegove župe, bez obzira su li dolazili kod njega u crkvu ili su išli u džamiju ili su išli u neku drugu crkvu. Nije 40. godina prošlog stoljeća, nisu, dakle, samo spašavali Hrvati, Hrvate, Srbi, Srbe, muslimani, muslimane, nego su ljudi spašavali svoje komšije tamo i sa njima su živjeli, dijelili dobro i zlo. Kad sam svaki put bio u prilici da razgovaram s mojima ljudima iz Zapadne Hercegovine, da im kažem kako se u Bosni živi, jer je to miješana sredina, govorili su mi, pa znaš, profesore, znamo mi tebe, ali ti taj dio ne vidiš jer si zaluđen, jel? Jer u Sarajevu se nije živjelo tako kako se meni činilo. Nisu muslimani dolazili na polnoćku u katedralu zato što im se dolazilo, nego su htjeli tamo snimati nešto, a ne dijeliti sreću sa svojim komšijama, katolicima i tako dalje. A živjeli su ljudi tako. Ja sam siguran da danas, da tako kažemo, okrenemo taj vrijednosni politički čin, ljudi bi opet tako živjeli. Ne mogu sovima tako živjeti jer im oni utjeruju strahove, frustracije, mržnju, netrpeljivost. Ali zamislite, recimo, hipotetski, majko i sova, ja sam sanjar, pa svašta zamišljam, da imate na vrhu države, državne i entitetske piramide, na tim najisturenijim pozicijama, recimo jedno 10, 15, 20 Makedonaca. Mislim na ovog Makedonca u metaforičkom smislu, Amira Reku, ili njemu slične, koji će razvijati ljubav prema svomu bližnjemu, prema svome komšiji, prema svome čovjeku iz svog mjesta, prema svome sudržavljaninu i tako dalje, a neće razvijati strahove, frustracije, mržnju od onog drugog i drugačije. Zamislite opet hipotetski kad bi taj sistem vrijednosti mediji gurali do javnosti, do običnog čovjeka. Recimo, ja sam optimista, vjerujem u to.
da ne bi trebalo niti godinu dana da se masa od tih vrijednosti koje su ove prostore obilježavale stoljećima, da bi se reaktivirale, ako ne kod najmlađih, jer su oni od prvog dana svog života zapravo napajani drugim sistemom vrijednosti, kod ljudi naše životne dobi, pa i onih nešto mlađih koji su to vrijeme upamtili, sasvim siguran sam da bi, a preko njih bi se, da tako kažem, sposobnost za tu vrstu života razvijala i kod mlađih. Svi mi ovdje hoćemo, mi ovdje, oni, nisam upitam ja, nego oni, svi bi u društvu evropskih naroda, koje karakterizira život u različitostima, jel? Gdje se ne raspoznaje ni boja kože, ni rasa, ni nacija, nego se prepoznaju ljudi. I to svi zagovaraju, jer vidite da galame kako hoće tamo. A ovdje bi drugi sistem vrijednosti. To naprosto kod pametnih ljudi svugdje na ovoj zemaljskoj kugli bi trebalo otvoriti oči. Nisam siguran da je kod nas uspjelo do danas otvoriti oči i nisam siguran da će to tako brzo ići, ali isto tako sam siguran da se ta vrsta entuzijazma mora imati da bi to kao mogućnost uopće moglo doći sutra kad god na dnevni red.